ti ljepši uz nazva, jer kada smo skupa... Bila noć ili dan, sve životne prilike lakše će proći. Da prati kanal Gordana i Dražen. Dobrodošli na naš kanal. Svi koji niste se pretplatili imate priliku sada. Pogledajte sve naše videe, dobrodošli su svi. I pogledajte današnji video koji govorimo o čemu, Gogice? Pohođenje ili pohod blažene djevice Marije. Tako je. Je katolički blagdan koji se obilježava 31. svibnja u spomen pohoda djevice Marije svoje rođakinje Elizabeti. Bravo. Prema Novom Zavjetu, Marija je nakon navještenja pohodila svoju rođakinju Elizabetu, koju je Bog u dubokoj starosti blagoslovio potomstvom. Elizabeta i njezin muž Zaharija dobili su sina Ivana, koji je krstio Isusa na rijeci Jordanu i koji je skončao život kao mučenik, odrubljene glave. Djevica Marija krenula je u posjeti svog grada Nazareta u blize Betino selo. Ajm Karim, nedaleko od Jeruzalema. Put je bio oko 140 km. Dug, za što je trebalo 5 dana pješačenja. Djevica Marija bila je siromašna, pa nije mogla drugačije putovati. Nakon 5 dana Marija je konačno došla i pozdravila Elizabetu. Čim je Elizabeta čula djevicu Mariju, zaigralo joj je dijete u utrobi. Osim što je to bio susret djevice Marije i Elizabete, bio je i prvi susret Isusa i Ivana Krstitelja, koje su trudnice nosile. Elizabeta se napunila Duha Svetoga i izjavila: blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje. Taj Elizabetin zaziv postao je sastavni dio molitve Zdravo Mario. Djevica Marija se čudila otkuda Elizabeta zna da ona nosi Isusa. Elizabeta je radosno i ushićeno dočekala svoju rođakinju, djevicu Mariju. Marija je od sreće izrekla hvalospjev Bogu, što je njoj neznatnoj službenici povjerio tako odgovornu zadaću, da bude majka Božja. U hvalospjevu se ogleda na poslušnost i budućnost, te govori da će Isus poroditi svijet. Hvalospjev se zove Veliča, počinje riječima: Veliča duša moja Gospodina i klikće duh moj u Bogu mome Spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje, oca će me evo svi naraštaj zvati blaženom. Svećenici svaki dan izgovaraju ovaj Marijin hvalospjev. Marija je ostala s Elizabetom oko 3 mjeseca, a onda se vratila kući. Vratila se prije nego što je Elizabeta porodila Ivana Krstitelja. Blagdan je srednjovjekovskog postojanja. Prvi put se spominje 1963. godine, a nekada se slavio 2. srpnja. Slavi se također i u anglikanskoj crkvi. Evo, dragi moji, to bi bilo za sada to. A mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav.